koje će ovdje početi sa posljednjim zviždukom koje će označiti njemački suci koji su vrlo dobro, vrlo korektno vodili ovu utakmicu. To su Frank Leme i Bernd Ulrich. Drugi puta su nas sudili na ovom prvenstvu. Možda je naš posljednji napad. Duvnjak, Metličić, Lacković se diže i Lacković. 30. gol Hrvatske. Ovo je čisti prekršaj u napadu. Probijanje od Šelmana. Može li Balić još dobaciti napred? Možemo li zabiti još jedan gol? Ne treba ići na gol. Čekamo kraj, Čupić čuva loptu i kraj je velika pobjeda Hrvatske. 30-26 plus 4 na kraju. Večeras je naša fešta. Ovdje u Splitu je veliko slavlje. Ludnica u Spaladijevu areni, 12.000 ljudi. Sada počinje slavlje sa hrvatskim rukometašima koji su i danas pokazali svoju kvalitetu, zrelost, pametno su igrali prema dogovoru sa Červarom u dvije potpuno različite utakmice. Jučer Španjolska, danas Švedska, nakon samo 24 sata.